Bismillahirrahmanirrahim. Podijeli svoje brige sa uzvišenim Allahom. Postoje slučajevi i momenti u životu kad se možemo osjećati kao da smo potpuno sami. Ne mora to biti u bukvalnom smislu. To je kada imamo onaj osjećaj da se ne možemo povezati ni sa kim. Ni sa našim prijateljima, bliskim ljudima koji su dobronamjerni, ni sa našom rodbinom, braćom ili sestrama, pa čak ni sa našim roditeljima. Izgleda kao da niko ne može razumjeti ono što osjećate, pa nemate potrebu to ni da podijelite. Vrlo je bolno kad nismo u stanju da izrazimo ono što osjećamo. Čak i usred neke gužve možemo se osjećati kao da smo sasvim sami, kao da smo neprilagođeni na ovoj planeti. U takmičarskoj, nemilosrdnoj, agresivnoj trci napredovanja u životu i dokazivanja sebe, izgleda da niko nema vremena ili kapaciteta da bismo mu se povjerili i da bi nas saslušao i shvatio. Dobra vijest je da u stvari postoji neko kome je stalo do onoga što osjećamo. Jeste li razmišljali da podijelite svoje misli, svoje osjećaje sa onim koji je stvorio cijeli ovaj svijet? Iako on već zna šta osjećate i razmišljate, vaše osjećaje, zamršenosti, brige, zna sve to više i jasnije od vas samih, a ipak on sve to želi da čuje od vas. Samo to internalizujemo. Naš voljeni gospodar, vlasnik svega vidljivog i nevidljivog, želi i voli da čuje tvoj glas. Ti i ja, beznačajne mrvice u ovom svemiru, pa ipak nismo beznačajni stvoritelju ovog svemira. On voli da mu kažemo šta je u nama i šta nas tišti. On može čuti sve što govorimo, čak i ono neizgovoreno. On je vlasnik i održavatelj neba i zemlje i svega između njih i svega o čemu ne znamo. Ali to ga ne spriječava da sluša naš govor. Podijelite sve svoje brige i terete, unutrašnje sukobe. Podijelite ono što ne možete podijeliti ni sa kim. Podijelite to s njim. On zna, on sve to razumije. Navešćemo nekoliko ajeta kao podsjetnik na ljepotu konekcije sa našim voljenim gospodarom. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. One koji vjeruju i čija se srca, kad se Allah spomene, smiruju, a srca se doista, kad se Allah spomene, smiruju. Sura Ar-Ra'd, 28. ajet. Ja tugu svoju i jad svoj pred Allaha iznosim, a od Allaha znam ono što vi ne znate, reče on. Sura Jusuf, 86. ajet. O vjernici, tražite sebi pomoći u strpljivosti i obavljanju molitve. Allah je doista na strani strpljivih. Sura El-Bekare, 153. ajet. A kada te robovi moji za mene upitaju, ja sam doista blizu. Odazivam se molbi molitelja kad me zamoli. Zato neka oni pozivu mom udovolje i neka vjeruju u mene da bi bili na pravom putu. Sura El-Bekare, 186. ajet. Allah nikoga ne opterećuje preko mogućnosti njegovih. U njegovu korist je dobro koje učini, a na njegovu štetu zlo koje radi. Gospodaru naš, ne kazni nas ako zaboravimo ili što nehotice učinimo. Gospodaru naš,
ne tovari na nas breme kao što si ga tovario na one prije nas. Gospodaru naš, ne stavljaj nam u dužnost ono što ne možemo podnijeti. Pobriši grijehe naše i oprosti nam i smiluj nam se. Ti si gospodar naš, pa nam pomozi protiv naroda koji ne vjeruje. Sura El Bekare, 286. ajet. Dovoljan nama je Allah i divan je on gospodar.